Dova za zaštitu od sihra, uroka i zavisti. Ova dova je često dio učenja ruke i koriste je mnogi učači, ali je lijepo da je insan uči i za sebe, posebno ako osjeti utjecaj spomenutih stvari. Gospodaru naš, otkloni svaki siher i urok zavidnika koji gleda s divljenjem, ali ne donosi blagoslov. Gospodaru naš, ukloni posljedice sihra i uroka onih koji gledaju s divljenjem, a ne spominju tebe, zavidnika koji priželjkuje nestanak blagodati i koji pogađa muškarce i žene kada su okupljeni. Gospodaru naš, ohladi njegov žar, otkloni njegovo zlo i štetu, i poništi njegov utjecaj. Gospodaru naš, poništi siher i urok koji je pogodio razum i poremetio ga, znanje i uništio ga, inteligenciju i ugušio je. Gospodaru naš, ukloni siher i urok koji je tijelo učinio bolesnim, dio tijela onesposobio, ljepotu unakazio, kosu učinio da opada, oči razbolio ili maternicu učinio neplodnom. Gospodaru naš, ukloni posljedice sihra i uroka koji je uskratio opskrbu, razbolio tijelo ili rastužio srce. Gospodaru naš, izbavi nas od svakog sihra i uroka i zavisti. Gospodaru naš, odagnaj svaku bolest iz duše i tijela. Gospodaru naš, odstrani svaki siher i urok sa mjesta s kojeg je ušao. Gospodaru naš, vrati pogled zavidnika poniženog i obeshrabrenog. Gospodaru naš, otkloni vatru sihra i uroka, ohladi ga i ukloni njegove posljedice. Gospodaru naš, poništi djelovanje svakog sihra, uroka i zavisti. Gospodaru naš, uništi svaki siher i urok koji je nanio štetu. Gospodaru naš, odstrani i uništi svaki stari, jaki siher i urok onoga koji se divio i zavidio na blagodatima. Gospodaru naš, uništi svaki siher, urok koji je razbolio, iscrpio i donio nesreću, svaki pogled koji je ponovljen i nije donio blagoslov. Gospodaru naš, uništi svaki siher i urok zavidnika i zlobnika, svaku dušu koja je zla i mrzi blagodati. Gospodaru naš, ukloni svaki jaki siher i urok pun mržnje. Gospodaru naš, otkloni posljedice svakog sihra i uroka koji je izazvao bol, umor, bolest, tjeskobu ili bol u tijelu. Gospodaru naš, poništi učinak svakog sihra i uroka koji je prožeo dušu. Gospodaru naš, izliječi nas od svakog sihra, uroka i zavisti onih koji zavide na vjeri, snazi imana, ustrajnosti, zdravlju, lijepom govoru i elokvenciji. Gospodaru naš, sačuvaj nas od sihra i uroka ljudi, rodbine, poznanika i prijatelja. Gospodaru naš, sačuvaj nas od sihra i uroka džina, muškaraca, žena i djece. Gospodaru naš, ukloni svaki siher i urok koji je unio bolest, oduzeo razum, poremetio mir ili uskratio blagodati. Gospodaru naš, neka tvoja zaštita bude nad nama, našim tijelima, dušama, vjerom i blagodatima. Amin.